Dječji tjedan u Varaždinu već niz godina obilježava se raznim događanjima, kreativnim radionicama, edukativnim i odgojnim sadržajima. Ove godine velik dio njih je u znaku Europske godine vještina. Dječji tjedan je aktivnost ili manifestacija koja je davno, prije više od 60 godina zapravo započela u našoj zemlji na inicijativu društava Naša djeca. A ono što zapravo je unatrag nekoliko godina jako istaknuto je da početak dječjeg tjedna je zapravo i svečano otvorenje participacija djece, što znači susret djece s gradonačelnikom ili načelnikom ili županom, tamo gdje postoje dječji forumi za prava djeteta ili već uobičajena participacija djece. Pa su tako učenici svih varaždinskih osnovnih škola i centra Tomislav Špoljar gradonačelniku predložili promjene koje za cilj imaju boljitak djece. Na mojoj školi želimo da ima pristupačni WC za ljude s invaliditetom, jer imamo jednog učenika s invaliditetom koji mora ići na WC pod nastavom, zato jer se njemu pristupačan WC nalazi u sačionici tjelesne kulture. Želimo da nam se možda da imaju bolje, da su bolje ograđena igrališta, da imaju barem jednu ili dvije sprave za isto djecu s bilo kakvom vrstom invaliditeta, da se možda bolje opreme ploče na igralištima. Vozači biciklima jure kroz kozo i brzo se voze i kod naše škole često auti jure i prolaze na crveno i nije baš sigurno do prelaska preko. Pa možda da se postave neki ležeći policajci kod naše škole i na kurs da se više baš ne voze s biciklima jer je tam zabranjena vožnja. Prošli godina upravo je na poticaj djece pokrenut niz aktivnosti u gradu, od postavljanja semafora kod Kauflanda preko kutaka za čitanje do humanitarnih akcija. Možda treba i reći da nekako u svim vlastima do sad su u Varaždinu prilično dobro slušali djecu, mogli bi i bolje i više. Ali u svakom slučaju svake godine isto tako gradonačelnici daju izvještaj što su od toga napravili. Tako da jedva čekamo ovogodišnji izvještaj i naravno jedva čekamo sljedeću godinu da vidimo što će od danas izrečenog sve biti učinjeno. Prije svega od prošlogodišnjih njihovih želja gotovo sve što je bilo ostvarivo ili smo realizirali ili smo u fazi realizacije, što govori da su djeca puno realnija u svojim zahtjevima od odraslih. I mislim da je ova vrsta komunikacije u kojoj oni od malih nogu uče da mogu utjecati da se neke njihove ideje provedu u svojem gradu, u svojoj školi, da se izgrade pojedina igrališta, su jako dobre i stvaraju mlade, kvalitetne osobe koje će znati kad postanu punoljetne ući u svijet odraslih. Djeca u Varaždinu samostalno odlučuju i o svojim potrebama koje se financiraju iz dječjeg participativnog proračuna. Dječji participativni proračun ima svoj budžet i oni su autonomni prilikom odlučivanja koji projekti će biti odabrani. Dakle, mi odrasli im pružamo samo logističku podršku. Sve te ideje valoriziraju sama djeca i odnosno naše dječje vijeće i oni sami odlučuju bez ikakvog utjecaja odraslih i mislimo da je to dodatni poticaj da oni sami preuzmu odgovornost za određene stvari koje će se raditi u ovome gradu sa novcem iz gradskog proračuna. Glas djece u Varaždinu sve se više čuje. Dječji forumi u gradu su osnovani još prije 32 godine, a u studenom će se obilježiti 20 godina Dječjeg gradskog vijeća, koje je i protekle godine bilo aktivno. I stalno smo imali sastanke, pričali smo što nam sve treba, što želimo, kako bi mogli olakšati atmosferu djece danas u našem gradu, kako su situacije na drugim školama i slično. Djeca imaju pravo slobodno izražavati svoje mišljenje. Zagarantirano im je to Konvencijom o pravima djeteta, koja je donesena prije 35 godina. Ono što je moja poruka kao neko ko 37 godine radi s djecom je da djecu ne treba podcjenjivati, da mogu puno više od onoga što odrasli misle da znaju, samo da ih treba pitati, saslušati, a onda uzeti u obzir njihova mišljenja pri donošenju odluka. Kako u vrtiću, kako u obitelji, školi ili bilo gdje drugdje. Ovo su najbolji varaždinski osnovnoškolci, ne zbog školskog uspjeha ili sportskih rezultata, nego zbog velikih i malih dobrih djela, humanosti, vršnjačke i međugeneracijske pomoći. Ti klinci zaista pomažu svojim susjedima, starima. Zaista pomažu svojim
prijateljima u razredu svaki dan, svaki sat, na svakom odmoru. Dakle, ne ono što svi mi pomažemo kad smo u toj situaciji pa pomognemo, nego oni to rade svakodnevno i ne primjećuju da je to nešto specijalno i posebno. Oni svi za nas su, ja bih rekao, velika inspiracija i uzor i pokazuju i nama starijima i osvještavaju nas da je dobro činiti dobro i da zapravo čine naš grad ljepšim, boljim mjestom za život. Priznanje Veliko srce Varaždina Dječje gradsko vijeće dodjeljuje od 2012. godine, potičući prije svega djecu, ali i odrasle, na dobra djela. Sve počinje u obitelji, tako da čini mi se da danas bude opet 15 parova roditelja koji budu izuzetno ponosni na svoje klince, na način na koji su se odgojili, na koji su ih odgojili i na način na koji oni funkcioniraju u zajednici. Ono što mene veseli da je ova plaketa jedina ovakva u Hrvatskoj koja ne nagrađuje izvrsnost u obrazovnim ishodima, natjecanjima, predmetima, školskim uspjesima, sportskim uspjesima, nego zapravo za osobine, za vrline, za djela biti aktivan građanin, vidjeti potrebu u društvu, zalagati se za to i nešto napraviti. Opet ne kao grupa, dječji forum, nego kao osoba, kao pojedinac. Odluka o dodjeli priznanja donosi se na prijedlog dječjeg foruma razrednika, razreda ili grupe učenika iz svih varaždinskih osnovnih škola i centra Tomislav Špoljar. Meni je osobno super biti dijete u gradu Varaždinu. Jako mi se sviđa što zapravo dječje gradsko vijeće, vijećnici, učenici, to što zapravo djeca općenito mogu utjecati na kako žele da njihov zapravo grad izgleda, kako da se postupa o njemu i slično. Veliko srce ima Matea Zeljko, učenica Varaždinske pete osnovne škole koja često pomaže svojim vršnjacima u pisanju školskih zadaća i u svladavanju novog gradiva. Volim pomagati drugima, često im pomažem, uvijek sam marljiva i trudim se biti što bolja osoba. Uhvatiti priliku, ne čekati i najčešće odmah doći i pomoći drugima. I tak je najlakše. Ako ne budemo odmah pomogli nekome, poslije nećemo ni stići. Luka Žganec Car iz prve osnovne cijelu je svoju ušteđevinu dao za Marijine školske obroke namijenjene djeci u siromašnim zemljama. Dao sam 22 eura da jedna djeca otiđe u školu. Htio bi da svi to radiju i da svi budu sretni, da imaju svoj život. Među 15 ovogodišnjih dobitnika priznanja, troje je odraslih koji su pomogli u ostvarivanju dječjih prava i uložili nadprosječan napor za dobrobit djece. Posebno su se baš istaknuli, posebno su nešto napravili što osim najnormalnijeg pomaganja se, ajmo reći, najviše ističe, bi se trebalo nagraditi, a ne samo pustiti. Glazbenik Nenad Kumrić Čarli povezao je glazbu i humanitarnu djelatnost. Na nekoliko mojih australskih turneja osnovana jedna zaklada, Hrvatsko-australska zaklada, koju je osnovala Vesna Krizmanić, a čiji sam ja ambasador u Hrvatskoj. I putem te zaklade na nekoliko mojih koncerata skupili smo znatna sredstva za dječji odjel Varaždinske opće bolnice i za zakladu Vita oko 20.000 dolara. Ja sam počašćen što sam evo mogao napraviti nešto tako za svoj grad, za djecu ovog našeg grada i uvjeren sam da ćemo nastaviti s takvim akcijama, ne samo u Australiji, nego ovdje u Hrvatskoj, tako je za sljedeću godinu predviđen jedan veliki koncert u Lisinskom u Zagrebu, isto za djecu. Veliko srce Varaždina podsjetnik je da su briga za druge i suosjećanje univerzalne vrijednosti koje nas čine boljim osobama, a svijet boljim mjestom za život. Cilj radionica robotike koje se provode u svih 9 objekata gradskog vrtića Varaždin je poticanje kreativnosti, logičkog razmišljanja te stjecanje osnovnih znanja u tehnologiji. Ja osobno smatram da od najranijih nogu djeca moraju početi upotrebljavati svoj mozak i moraju razvijati vještine. Ovaj put to je robotika, to je STEM područje i da će im to kasnije u životu se više struko vratiti. Ja mislim da ovaj projekt koji radimo, gdje smo se javili na natječaj Ministarstva demografije i useljeništva zajedno sa našim dječjim vrtićem i koji će se provoditi u svih 9 dječjih vrtića tijekom cijele godine, preko 160 radionica, educirat ćemo 16 naših odgojiteljica, 200 naše djece od dobi od 5 do 6 godina će sudjelovati u tome, će u budućnosti pokazati svoje benefite. Djeca će moći steći temeljna znanja i vještine u programiranju prilagođene njihovoj dobi, sastavljajući primjerice 20 različitih modela vozila. Ova kutija sadrži puno malih mobilnih uređaja, solarnih panela, gdje će oni imati priliku postati mali junior inženjeri.
Odgojiteljice u vrtićima će nakon edukacije stečena znanja prenijeti na najmlađe. Djeca upijaju kao spužvice i vole se sa svim što je novo i nepoznato. Ovo je samo igra. Još jedan dodatak na onaj Lego koji smo imali. Ovo su malo drugačiji konstruktori, jako interesantni i jako jednostavni. Znači, djeca mogu sve sama. Malo ih trebaš uputiti. Zbog toga smo napravili edukaciju za odgajatelje, da se mogu oni educirati i da bi mogli prenijeti ta tehnološka i edukativna znanja na djecu. Ja sam educirana u Zagrebu, gdje sam podučili su me da mogu raditi s djecom, te ću biti jedna od edukatorica u ovom projektu. Nadam se da će svoj djeci biti interesantno i da ćemo se jako lijepo družiti. Naš prvi interes je naučiti tete da rade elementarne stvari, da znadu što je tipkalo, što je baterija, što je žarulica, da znadu spojiti to, da znadu testirati to, da znadu spojiti na kontroler, da znadu to pokrenuti, da znadu nekako različite mobilne robote. Imamo nekakve konstrukcije, ima nekakve takve male ideje gdje će nešto konstruirati, da. Ali nije nam to prvenstveni cilj. Prvenstveni cilj nam je educirati ih tako da onda one iz toga svega što nauče mogu izvlačiti nekakve dodatne motive i nešto inovativno, kreativno ga rješavati i pokušati sudjelovati na nekakvim evropskim ili svjetskim natjecanjima. Projekt je vrijedan 33.000 eura i namijenjen je samo djeci koja će pokazati zanimanje za robote. Svi se slažemo o to da je u predškolskoj dobi djeci jako važno kretanje, igra, ali isto tako imamo djece koje imaju pojačane interese prema STEM području, prema robotici. Ove radionice su biti pripremljene upravo za tu djecu koje upravo više zanimaju matematičke, informatičke, robotičke vještine. To neće biti ponuđeno svima, neće biti prisiljavano djecu na to, nego upravo ona djeca koja žele, koja imaju interes prema takvom području. Po završetku projektnih radionica u vrtiću predviđeno je natjecanje u kojem će sudjelovati djeca koja su završila edukativni program. Druga osnovna škola u Varaždinu dobila je kartohod, digitalnu ortofotokartu Varaždina po kojoj se hoda, igra i istražuje. Ovim putem zahvaljujem jednom našem roditelju koji nas je uputio na mogućnost da to dobijemo. Pisali smo motivacijsko pismo da se kandidiramo, da uopće možemo dobiti i napisala sam da smo škola koja izuzetno puno radi na primjeni teoretskog znanja. Da strašno puno forsiramo terenske nastave, izlaske van u gradski, u okoliš same škole za ove malce, a onda i dalje za učenike starijih i dobnih skupina. Učenicima je zabavno na karti pronalaziti poznata mjesta i otkrivati ostala. Stadione, Moć slobode od Varaždina. Još smo na karti pronašli palače Varaždina, školu i... Stari grad. Školu. Groblje. Trgove. Skate park. Našli smo razne ustanove. Isto. Što vidim školu i ponekad se igram da gazim kuće. Učenici na karti 8 puta 3,5 metra uče o svom zavičaju. Budući oni evo sad treći razredi konkretno rade i pločete, nacrte, rade te katastrofske pojmove, mislim da je ovako nešto njima da odmah i primijene znanje koje su stekli. A osim toga ja sam po struci prije svega profesor geografije, pa mi je ovo bilo izazov da djeci omogućimo ovakav jedan način učenja. I mogu vam reći, otkad smo ga postavili, stalno i stalno su na podu, traže svoje kuće, orijentiraju se i zaista zahvaljujem Državnoj geodetskoj upravi da nam je izašlo u susret. Ove velike podne karte pomažu učenicima da kroz igru i jednostavne zadatke svladaju osnove snalaženja u prostoru bez uporabe elektroničkih uređaja. Pohvalio bih drugu osnovnu školu i djecu druge osnovne škole koje su svojim motivacijskim pismom prema Državnoj geodetskoj upravi isposlovala to da su ušli u 10 škola u Hrvatskoj koji su dobili od DGU-a ortofotokartu svoga grada. Ovo je karta omjerilo 1:1000 i omogućit će djeci da se bez mobitela, bez računala, da se nauče snalaziti u prostoru, da nađu svoju školu, da nađu svoju ulicu u gradu,
Karta je, ima i posebnu zaštitu gore, tako da je upravo i predviđena da hodamo po njoj, da se krećemo po njoj i mislim da će to biti djeci vrlo zanimljivo. Gradonačelnik je pohvalio drugu osnovnu školu i zbog drugih aktivnosti koje provodi. Tijekom zadnjih godinu dana uspjeli se povući novci preko norveškog granta, uređene su dvije informatičke učionice, uređena je multifunkcionalna dvorana, a uskoro ćemo vas vrlo vjerojatno pozvati i na predstavljanje najmodernije zvjezdarnice u ovom dijelu Hrvatske.